Poštovani predstavnici medija, zahvaljujem što ste danas odvojili vrijeme i došli upoznat hrvatsku javnost sa stajalištima nas hrvatskih suverenista u pogledu sutrašnje jedne od značajne teme koja će se plenarno raspraviti na sjednici Hrvatskog sabora, a odnosi se na zakon o izmjenama zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira sa konačnim prijedlogom zakona koji je pušten u proceduru po hitnom postupku. Naime, mi hrvatski suverenisti imamo neutaživu potrebu obavijestiti hrvatsku javnost o dosad neviđenoj ovoj 3,5-godišnjoj praksi funkcioniranja Hrvatskog sabora, o neviđenom omalovažavanju, vrijeđanju zakonodavne vlasti Hrvatskog sabora od strane izvršne vlasti, koja se drznula, usudila mimo svake procedure, mimo svake pravne, ustavno-pravne logike, mimo pravila, vjekovnih pravila koja određuju teoriju države i prava i strukturu prava i odnosa u vlasti koji su još francuski prosvjetitelji utvrdili u odnosu na trodiobe vlasti. Zna se kako funkcioniraju odnosi između zakonodavne i izvršne sudbene vlasti. Sve to je, vjerujte mi, ovim prijedlogom zakona bačeno u blato, u vodu, jer je premijer Andrej Plenković na svojoj sjednici pustio u hitnu proceduru jedan krajnje autoritativan, jedan krajnje neodređen, jedan krajnje protivan Ustavu zakonski tekst, prijedlog zakonskog teksta koji odudara od standarda, prije svega od ustavno-pravnih načela, od načela zakonitosti koje je postavljeno od davnina. Znači, a zašto je to? Zašto? Koji su moji argumenti kad vam to kažem? Pa argumenti se nalaze u članku 5 prijedloga tog zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira, koji govori ko na javnom mjestu izvođenjem i reproduciranjem pjesama, skladbi, tekstova ili isticanjem simbola, tekstova, crteža remeti javni red i mir, kaznit će se, zamislite, od 700 do 4000 eura. I sad, u toj odredbi, koja je, velim, frapantno kontra Ustava, svi mi koji smo diplomirali na pravnom fakultetu, svi mi koji imamo pravnog obrazovanja, svi naši profesori su nas oduvijek učili da je temeljna uloga zakonodavca i države da jasno i precizno određeno definira što je to kažnjivo ponašanje. E sad vas ja kao javne djelatnike, hoću reći kao novinare, kao predstavnike hrvatske javnosti, pitam da li bi vi znali da ste kojim slučajem sudac ili policajac ili državni odvjetnik reći što je to konkretno kažnjivo do 4000 eura, koja je to pjesma, skladba, tekst, koji simbol, koja slika, koji crtež, koji treba tako kazniti. Evo, postavljam vam pitanje, da li vi znadete? Ne znate. Svak će reći svoje. Jedan će reći da je to za dom spremni, drugi će reći da je to slika Hitlera, treći će reći da je to slika Stalina, peti će reći da je to pomoć Bog četnici. Znači, deseti će reći da je to slika Marksa i Englesa, Lenina i Stalina. Prema tome ne mogu se tako zakoni donositi. Kad se mogu tumačiti na način kako kome padne na pamet, to onda nije zakonodavstvo pravno uređene države, to je tiranija i to je autoritarno i arbitrarno postupanje represivnih tijela nad građanima, policija, državnog odvjetništva, sudstva. I najvažnije načelo zakonitosti nas obvezuje kao hrvatski parlament, demokratski izabran hrvatski parlament, da prioritetno, superiorno i dominantno mi, zakonodavac, određujemo što je to za hrvatske građana kažnjivo, a ovom odredbom članka 5 to ne radimo.
To nam je vlada Republike Hrvatske sa Andrejem Plenkovićem pokušala podvaliti, zapravo nas potkopava trodiobu vlasti i uzima garantivnu funkciju u kažnjavanju iz naših ruku i baca to isključivo na tijela represije, policije, državnog odvjetništva i sudstva, što je protivno Ustavu. I mi ćemo apelirati da 10, čini mi se da je 10 pravnika u ovom Hrvatskom saboru, u ovom sazivu, da bez obzira na naše ideološke, političke prijepore, razlike, da se solidariziramo svi zajedno u interesu naše pravne struke i naših profesora i da pružimo otpor tome, da odbacimo samu pomisao i mogućnost da se o tome raspravlja po hitnom postupku. To je prvo. Drugo, ako bi slučajno predsjednik sabora dozvolio takvo ponižavanje, blaćenje, obespravljivanje Hrvatskog sabora kao zakonodavstva, onda ćemo kao krajnju mjeru zatražiti javno pomoć od predsjednika Republike Hrvatske, gospodina Milanovića, da u rijetkim slučajevima se to događa, ali da ovaj puta ne izvrši akt promulgacije tog zakona, da odbije potpisati taj zakon koji je elementarno u suprotnosti sa Ustavom kako sad stvari stoje. Također, znači ja ne stavljam svu krivicu na pravnike i tekstopisce, zakonopisce u Ministarstvu unutarnjih poslova, već prije svega na Vladu Republike Hrvatske, na ministra pravosuđa koji je morao reagirati kao pravnik, na magistra prava Andreja Plenkovića koji je također morao reagirati kao pravnik na ovo bezakonje, tiraniju, autoritarnost i zapravo jednu neviđenu represiju. Međutim, vam isto tako želim reći da unutarnja penološka statika tih kazni je u potpunom disbalansu. Kada pročitate visinu kazne, recimo najstroža kazna je za onoga ko pjeva, citira tekstove i slaže simbole, crteže, ne znam, ali ne znamo kakve, i za to je predviđena kazna od 700 do 4000 eura kazne plus 30 dana zatvora. U stavku 3 tog člana se kaže da će se kazniti od 300 do 2000 eura, na primjer, Jehovin svjedok koji na nametljiv način, zamisli sad, uznemirava građane i dijeli svoje promo materijale. Zamislite to. I sad sa istom rangom kazne od 300 do 200 eura, od toga, od jednog bezazlenog, doduše dosadnog Jehovinog svjedoka koji nas napada dijeleći svoju literaturu, izjednačava se kazna za, pazite sad, za onoga koji daje svoje prostorije za bludničenje, za onoga koji se kocka na javnom mjestu ili poziva drugi da se kockaju na javnom mjestu, za onoga koji se nemoralno ponaša na javnom mjestu, za onoga koji zapravo čak za onoga koji, što je najveći apsurd, za onoga koji drži životinje ili zlostavlja životinja ili životinje koje ugrožavaju bitno građane na javnom mjestu, za njih je predviđena kazna od 200 do 1000 eura. A za Jehovinog svjedoka primjerice od 300 do 2000 eura. To je van pameti. Zatim imate tuču, svađu i viku koja se kažnjava sa 200 od 200 ovdje do 2000 eura. Hoću reći, dobili smo na stol jedan prijedlog zakonskog teksta koji ni po kojoj osnovi ne smije doći u Hrvatski sabor. Još manje, on se ne smije nikako sutra niti raspravljati. Preliminarno bi se trebao odbaciti, ne nikako u hitnom postupku. I najvažnije, nikako se ne bi smio prihvatiti. Za svakog onog koji ima elementarni osjećaj pravednosti i odgovornost prema načelu zakonitosti. Načelo zakonitosti je temeljni opće civilizacijski doseg čovječanstva. Ono je kao takvo, znači, postavljeno od Cezare Beccaria i
davnih dana Hrvati su ga postavili u prvom smislu od Vinodolskog zakonika davne 1288. godine. I sad ga Andrej Plenković derogira, a to načelo se temelji na 4 stupa. Jedno je nullum crimen, nulla poena sine lege stricta. Nullum crimen, nulla poena sine lege stricta. Nullum crimen, nullum poena sine lege certa. Što znači, ne smije se donositi pravna norma koja nije opisana zakonom ili nekakvim aktom ovdje u prekršajnom pravu nižeg kategorije, općine i jedinice lokalne samouprave. Pravna norma se ne smije primjenjivati kaznena po načelu analogije, ona mora biti striktna, precizirana. Najvažnije načelo određenosti, pravna norma mora biti jasna svakom građaninu, točno jasno određeno što se to od njega očekuje da izbjegne kaznu, odnosno ako učini neko kažnjivo ponašanje, zašto će biti kažnjiv. To je sva ta načela su bačena u blato i ona se ne poštuju. Evo, ja sam malo oduljio, međutim, poanta priče je da je ovaj zakonski tekst kao ni jedan dosad u ovoj 3,5-godišnjoj praksi nepodoban za raspravu u Saboru. I iz poštovanja prema hrvatskoj javnosti i vama, ja taj tekst neću ni poderat, ni bacit u smeću, ali verbalno, duhovno, mentalno, zamislite si sliku da ja to radim kao akt prosvjeda protiv takve uvrede Hrvatskog sabora.